Ludi ste za kazalištem, ali u džepu vam je Laganini, Propuh, Povjetarac, Lahor. Skoknite po rješenje u Savsku 25 i pogledajte jednu od 12 predstava s repertoara teatra itd. po vrlo povoljnim cijenama, čak i za napačeni hrvatski džep. Zavirili smo na izvedbu odlične nove predstave Prikradatelj. Krajnje odredište je pred nama. Točno u središte. Da, putovanje postao opasno, prelazi preko močvare. Dobro, možda bismo mogli odabrati neki upravo. Ne, pa sve je prepuno nagrizajućih živog bolja. Naravno da putujemo u zabranjeno, u nedokučivo, ono unutarnje, čega se možda svi najviše bojimo. Priča Prikradatelja je priča svih nas, to je priča onoga što trebamo osvijestiti ili ne osvijestiti, prilagoditi se ili ne prilagoditi. Tko će bolje proći, onaj ko se prilagodio ili onaj tko je osvijestio neke sklonosti, neke tajne, neke strahove. Kroz multimedijalno putovanje pisca i profesora koje vodi Stalker, Prikradatelj na hrvatskome, tko će bolje proći, onaj ko se slizao uz eksponente moći ili onaj ko se protivi, možemo otkriti na predstavi Prikradatelj. Zelene tablete protiv žući, plave tablete za spavanjima, od čega su danas napravljeni ljudi? Što ih čini tako bijesnima? Nikad im neću oprostiti to da su ubili nadu. Hajmo!